isto tako uspjeli smo promijeniti nešto što nam je na tržištu rada ograničavajući faktor. U zakonu je pisalo radnika. Radnik podrazumijeva zapošljavanje, a sada piše fizička osoba, što podrazumijeva da možemo imati i ove studente koji će se zapošljavati i što je se pokazalo kao iznimno dobro pružanje ove usluge. Očekujemo, i to je naglašeno i to je jako bitno, da će se pravilnici, mi sada formiramo radne skupine, mislim, mi se predlažemo u radne skupine, ministarstvo ih formira, za pravilnike koji su podzakonski akti, koji detalje reguliraju ovdje, i postavili smo jedan uvjet koji je prihvaćen, a to je da do 1.7. kad se donese zakon budu pripremljeni i da odmah idu u e-savjetovanje. Oni ne smiju ići u e-savjetovanje prije nego što je zakon donesen, ali da 1.7. idu. Zašto? Zato što se njima reguliraju najvažnija, rekla bih, pitanja, ona koja su za nas bitna, a to je koje prostorne uvjete onaj koji pružatelj usluge mora zadovoljavati, koji sustav obrazovanja oni koji pružaju uslugu i koji koriste uslugu moraju proći, i broj sati usluge prema onome što će sukladno člancima u kojima su samo navedeni osnovni kriteriji biti produbljeno.